ne znam, sad pred žene doma se vratiti. Stvarno, neće biti, ne bih htio biti u košuljama. Ajde, Vere, barem ćete se vi svoje djevojci vratiti s pobjedom. Možda. Imam 50% šansi. Da, nećemo komentirati, mislim, nema stvarno. Ararat, Rošitski, šta je tu sve. Ma znam, Rošitsko sve djebi. Takav dan. A, ljende. Da, imam ja takvih dana puno zadnje vrijeme, tako da vas u potpunosti razumijem, nemojte ništa brinuti. Dejane, starta se ne sjećate. Premladi ste. Sjećam se, kupovao sam na Britancu stare brojeve i čak i na Hreliću par starih i Listo i svašta je bilo. Kako si čitao start? Svakako. Ovako? Ovako, da. Možemo li? Može. Vrijeme sada. U kojoj državi živi najviše muslimana? Njih više od 200 milijuna. Saudijsku Arabiju. Stop. Probat ću ja. Dečki. Malezija. Indonezija. Indonezija je točan odgovor. Laganica. Nastavljamo vrijeme sad. Tko je u filmu 12 gnjevnih ljudi iz 1957. glumio porotnika broj 8? Fonda. Točno. Koje ime povezuje dirigenta Toscaninija i Arturo? Točno. Energija potresa širi se dugim, longitudinalnim i kakvim još valovima? Transverzalnim. Točno. Kojem stripovskom junaku neprijatelji Lizard, Rino i Scorpion? Batmanu. Stop. Nemam pojma. Captain America. Spider-Manu. Ja, nastavljamo Dejanovo vrijeme sad. Ime kojeg sporta dolazi od portugalske, odnosno španjolske kovanice za dvoranski nogomet? Dalje. Stop. Futsal. Naravno. Futsal, sve popularnije. Vraćamo vas korak unatrag, nastavljamo vrijeme sad. Kako se zove rijedak polumetal kemijskog simbola T? Titan. Stop. Teluri. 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 A. Odgovor je točan, vraćamo vas korak unatrag. Molim tišinu. Nastavljamo vrijeme. Sad. Što je Clermont koji je sagradio Robert Fulton početkom... Lokomotiva. 19. stoljeća. Stop. Dvorac. Mogu ja. Parobrod. Parobrod. Laganica. Dejane. Nastavljamo vrijeme. Sad. Kako se zove novčana jedinica u Boliviji koja se dijeli na 100 centava? Sukra. Stop. Bolivar. Bolivijano. Bolivijan. Bolivijano. Bolivijano. To je već teško. Nastavljamo vrijeme sad. U kojem je skandinavskom gradu gladovao Knut Hamsun, što je i opisao u istoj... Točno. Tko je sa svojim učenicima večera u Emausu na istoimenim Karavađevim? Točno. U čijoj je ratnoj opremi Patroklo bio kad ga je Hektor ubio u borbi? Trojansko. Stop. Ahilovoj. Ahilovoj, tako je. Auč. Nastavljamo vrijeme, Dejanovo. Sad. U kojoj su rimskoj provinciji važna središta bili Sicija, Sirmium i Savarija? Oni. Stop. Što ste rekli? Slavoni. Dečki? Panonija. Panonija je točan odgovor. Nastavljamo vrijeme, sad. U čijem se opusu od 10 opera ističe lirska tragedija Norma? Belini. Točno. Koja je najviša šahovska figura, titula koju dodjeljuje svjetska šahovska organizacija? Belavest. Točno. Na zastavi koje se države nalazi plavo-crveni krug znan kao Teguk? Mongoli. Stop. Kako ste rekli? Mongoli. Bangladeš. Južne Koreje. Nastavljamo vrijeme. Sad. U kojem filmu Kevin Spacey sanjari o djevojci koja leži u tisućama crvenih ružinih vlatnica? American Beauty. Dečki, čestitam. Nevjerojatno. Ja ne znam, moj Dejane, dragi moj Dejane, kao da vas je neko ukleo. Stvarno, evo. I ono što znate, znate nakon 2 sekunde. Ja. Dečki, najprije riječ pobjednicima.
Šokiran sam, moram priznati vašom pobjedom. Čestitam svom suigraču, ali ne znam koga da više bude sram. Tako je ovoga. Eto. Vrijeme mu je da se oženi. Je. Onda ćeš biti sretniji. Znam. Slažemo se. Ja znam koga treba više da bude sram. Mene, bez ikakve dvojbe. Nemam ništa u obranu svoju reći. I ovo je jadno. Točka. Bila je to još jedna potjera. Točka. Budite uz nas. Točka. Hvala što ste bili uz nas. Usklični.